Gledajte N1 studio uživo, moj gost je sad novinar tjednika Novosti, Saša Kosanović, dobrodošao. Hvala, dobar dan. Evo, počnimo od ove inicijative Spasi me i prosvjeda, pa dosta uspješan bih mogao reći s obzirom na rijetkost i slabu masovnost prosvjeda u Hrvatskoj. Pa taj prosvjed je velika pobjeda društvenih mreža i njihove moći koje imaju u društvu. Dakle, nevjerojatno je bilo do prije par godina zamisliti takvu situaciju da jedna glumica koja je osjetila poriv kao građanka da progovori o jednoj društvenoj nepravdi, da okupi toliko tisuća ljudi na javnom prosvjedu, a još nevjerojatnije je to da se tom prosvjedu pridružio onaj protiv kojeg se prosvjeduje, a to je naš premijer, gospodin Plenković. Kako to objašnjavaš? Je li to PR potez ili, kao što je on došao objasniti, tamo da je to ono zašto se on i zauzimao prilikom ratifikacije Istanbulske konvencije? Pa naravno da je to PR prosvjed, nije slučajno izišao na kavu i onda se pojavio na prosvjedu. Mene to podsjeća na onu situaciju kada je Dragan Primorac prosvjedovao isto tako kada su ga okružili prosvjednici pa je vikao ostavka, ostavka. Dakle, tako je i premijer Plenković zapravo prosvjeduje oksimoronski protiv samog sebe. Problem u ovom društvu je da premijer Plenković može svaki dan prosvjedovati protiv samog sebe jer imamo toliko situacija u društvu protiv kojih treba prosvjedovati. Dakle, prosvjed bi trebao biti konstanta. Ono što on mora napraviti, dakle, nakon ovoga da bi osnažio tu činjenicu da je bio na prosvjedu je pojaviti se danas na poslu i početi mijenjati stvari. On je to i najavio. Na nama je da budno čekamo što će se dogoditi i da pratimo njegove poteze, da vidimo hoće li se taj sustav o kojem svi pričaju, koji je nekakav moloh u našem društvu, koji funkcionira odvojeno od svih očito i političkih krugova, jer eto i premijer je za prosvjed i za promjene, ali eto, sustav se ne mijenja sam od sebe. Najavio da je razgovarao s ministrom Bošnjakovićem, s ministricom Murganić, da im je naložio da se pojačaju, dakle, zakoni, odnosno kazne za nasilnike. Odlično. Treba vidjeti što to konkretno znači. Što znači pojačati kazne za nasilnike. To je jedna populistička izjava koja zapravo ne govori ništa. Moramo prvo napraviti nekakve valjda stručne skupove na kojima ćemo vidjeti kakva je praksa, kakvi su zakoni i treba li u zakonskom dijelu nešto zapravo mijenjati ili treba promijeniti praksu u kojem vi, kad pogledate sustav, vi vidite da u jednoj situaciji netko tko je dobije 10 puta veću kaznu nego što bi trebao, a netko, kao što smo nedavno vidjeli, za premlaćivanje žene na javnom mjestu dobije prekršajnu kaznu. Ja bi samo podsjetio na jednu skupinu u hrvatskom društvu koja nema pravo glasa, a mislim da su diskriminiraniji na hrvatskim sudovima nego druge skupine, a to su rastavljeni muškarci. Dakle, imamo praksu da 90% slučajeva u brakorazvodnim parnicama djecu dobiju majke jer se koristi taj patrijarhalni način da majka više voli dijete i dakle, ja mislim da se protiv takvih predrasuda trebamo boriti i koristiti prakse razvijenih zemalja u kojima je ravnopravno roditeljstvo zapravo nešto što se forsira kada se gleda interes djeteta. A zašto govorim u ovoj situaciji, pričam o tome? Zato što na hrvatskim sudovima se događaju apsurdi da vi možete, tu se ide riječ na riječ, mnoge žene koriste odlične hrvatske zakone ili dijelom odlične, kao što vidimo, protiv nasilnika, da bi izokrenuli duh tog zakona i da bi lažima na sudu osnažile svoju brakorazvodnu poziciju i da bi dobile dijete. Ali to je sad drugi slučaj, ali govorimo o pravim slučajima nasilja gdje su kazne, kako kažu, na razini prekršaja. Dakle, prođeš kroz crveno i pretučeš ženu i dobiješ novčanu kaznu. Ok, ali što je to nasilje? Što, kada kažu, vi ste jutros rekli, da se organizatori zalažu da se ukine prekršajni dio i da se odmah ide na kazneni dio. Što to konkretno znači? Za koja djela? Za fizičko nasilje? Koliki stupanj fizičkog nasilja? Da li je odgurivanje nekakvo, da li je to kazneno djelo? Nije. Da li je, jedno je, mi kad govorimo o nasilju, zamišljamo najgora djela kojima smo bombardirani, pa evo, u medijima, premlaćivanjima nesretnih, pa žena, koje... Imali smo gdje je otac pretukao svoju kćerku, gdje je bivši suprug utezima pokušao ubiti, dakle, svoju bivšu ženu pred očima djece. Mislim da je tu svakom jasno da su to kaznena djela, ne prekršaj. Odlično, ali da li znate da recimo u jednoj obiteljskoj svađi u kojoj nema svjedoka, u kojoj nema ni nasilja,
Dođe policija na vrata i ako supruga kaže da je suprug bio nasilan bez ikakvog dokaza, znači vjeruje se na riječ, taj čovjek ide na prekršajni sud. Drugi put se to dogodi, taj čovjek ide na spavanje u policiju. Treći put ide u Remetinec. Dakle, to je po vrijedećim zakonima. Vi dođete na sud i riječ je protiv riječi. Mislim da moramo izvan opravdane histerije koja se stvorila nakon ovog luđačkog čina i nakon mnogobrojnih luđačkih činova nasilnih supruga i muškaraca po Hrvatskoj, moramo malo stati na loptu i odvojiti nasilje od nečega što se nasiljem prikazuje. To je moje mišljenje. Vidjet ćemo kako će se zakonodavac i politika. Da moraju biti dokazi nekakvi, ne samo riječ protiv riječi. Pa bilo bi lijepo, da. Krenimo na druge teme. Evo, Plenković već tjedan dana čeka da ga Milorad Pupovac nazove, koji je najavio da će preispitati ostanak u koaliciji, pa zašto ga ne nazove? Pa gledajte, ja ne znam jesu li se oni čuli taj podatak. Prema izjavi premijera nisu. Pa gledajte, ako imate problem s nekim, vi čekate da vas on nazove, pa on vam je javno poručio da ima problem. Zašto vi njega niste nazvali ako vam je stalo do toga problema i do tog čovjeka? Ali ako već javno kažete da imate problem, zašto ne zovete premijera? Gledajte, to je, zašto premijer ne zove, odgovor se krije u konstelaciji u Saboru. Dakle, vi imate šifrirane poruke ministra Kuščevića koji poručuje koga nema bez njega se može uz šeretski osmijeh ispred Vlade. Do prije par mjeseci, dok nije Milan Bandić na jedan svoj šarmantan način malo osnažio nekoliko puta svoj klub, takva situacija je bila nemoguća. Da je tada Milorad Pupovac rekao da bi se rado čuo s premijerom oko eventualnog izlaska iz koalicije, vjerujte mi da bi se užarile telefonske linije iz pravca Vlade prema Miloradu Pupovcu. Sada to nije tako. A što se sad promijenilo u odnosu na zadnje dvije godine da baš sad Pupovac preispituje svoj ostanak u koaliciji, osim evo činjenice da nije više presudan faktor za vladajuću većinu? Pa gledajte, povod je bio onaj karneval u Kaštelama. Nije bio povod karneval, barem prema riječima Milorada Pupovca. Možda je karneval bio jedna kap koja je prelila čašu. Vrč ide na vodu, da se malo nastavimo u tom tonu, vrč ide na vodu dok se ne razbije. Što se promijenilo? Pa nije se promijenilo ništa i u tome i je problem. Nije se promijenilo puno toga što se trebalo promijeniti. Nije se promijenila atmosfera u društvu koja je smetala i prije dvije godine i prije 15 godina SDSS i Srbe u Hrvatskoj. Te stvari se presporo mijenjaju. Mi je sada... Pupovac shvatio da je pogriješio kad je za Plenkovića rekao da takve zlatom treba plaćati? Pa gledajte, to je bila izjava onog trenutka. Znate, kad vam stoji za vratom Zlatko Hasanbegović i Tomislav Karamarko i takva ekipa, pa vi dobijete jednog čovjeka koji je zaista tada prikazivan kao nekakav europski mesija koji će ovu Hrvatsku u jednom drugom pravcu odvesti. Ta je izjava bila možda emotivna, ali apsolutno je odražavala jedan optimizam onog trenutka. Što se dogodilo sa premijerom Plenkovićem? Kako je iz europskog političara postao jedan prilično bahat političar koji se jednostavno ostrvljuje na sve kritičare, koji novinare ismijava nakon što tisuću ljudi izađe na ulicu, koji kaže da nema nikakvog problema na hrvatskoj televiziji, koji nema nikakvog problema ni sa čim u društvu, a onda prosvjeduje protiv samog sebe. Ja ne znam, to trebaju pitati novinari njega. Hoće li onda SDSS izaći iz koalicije prema tvojom mišljenju? Pa ja mislim da će se do kraja tjedna dogoditi nekakav sastanak na kraju između gospodina Plenkovića i gospodina Pupovca. Ljudi će sjesti kao koalicijski partneri i vidjet ćemo koja će boja dima izaći nakon toga iznad Vlade, bijeli ili crni dim. Ja mislim da će još jedno vrijeme koalicija preživjeti. Kajtazi najavljuje ipak dvije kolone u Jasenovcu. Znači li to da nema dogovora? Bitno je da nema pet kolona. Dvije su sasvim ok u odnosu na ovo što se događa, ništa se drugo nije ni moglo očekivati. Dok se Maksovi mesari vesele po Hajdukovim utakmicama, dok je ovako šizofrena jedna reakcija na sasvim logičnu priču iz Austrije i konačno da je netko nazvao stvari pravim imenom u Austriji i rekao, dečki, pa ne može to više tako. Vidimo kako se reagiralo ovdje. Dotle je sasvim logično da se na sramotan način zapravo obilježava da komemoracija u Jasenovcu, da se moramo dijeliti u dvije kolone. Meni je to tužno i ja bih volio da hrvatski biskupi dođu u Jasenovac, da konačno tu stvar
prekinemo, da stvari nazovemo pravim imenom, da odredimo tko su žrtve, da posebno se odredimo prema krvnicima i da tim Maksovim mesarima i njihovim ljubiteljima pokažemo gdje im je mjesto u najcrnijem kutu hrvatske povijesti i da ih maknemo iz naše svakodnevice. Saša, kako gledaš na slučaj ministrice Žalac? Je li to bilo za ostavku ili je premijer, kako je rekao, odvagnuo razmjere i zaključio da je prekršaj platila i to je to? Pa zavisi u kojoj zemlji gledate. U nekim zemljama kojima mi navodno stremimo, ne bi se o tome uopće raspravljalo kada bi se utvrdilo da je taj tragičan slučaj se dogodio na način da je ministrica vozila bez valjane vozačke dozvole, bio bi to kraj možda ne njene političke karijere, a sigurno bi morala dati ostavku. Dakle, u Hrvatskoj u ovakvoj fazi Andreja Plenkovića sasvim je logično bilo očekivati. Kad je uopće imao drugu fazu? Da, dakle, on je uporno štiti sve svoje ministre, bez obzira naravno da će ih štititi kad oporba traži smjenu, ali ne vidi ni problem u odgovornosti ministrice Murganić ni u ministra Kujundžića. Eto, jedino je Martina Dalić bila prisiljena otići, a Stier je sam otišao. Da, pa dobro, izgledalo je na početku da ćemo, da kažem, kao i ta Pupovčeva izjava na početku, izgledalo je da ćemo ipak imati nekakvu drugu priču ovaj put. Nažalost, potvrdilo se to da HDZ jednostavno nastavlja u istom stroju i ovo je posljedica upravo toga što ste rekli. Dakle, ne postoji politička odgovornost koja bi motivirala Plenkovića da smijeni nekoga od svojih nesposobnih prvenstveno ministara, pa ni onih koji su direktno uhvaćeni u jednom prekršaju poput ministrice Žalac. Mene čudi reakcija ministrice koja je ljudski reagirala u jednom dijelu, isplakala se, posjetila djevojčicu, sve je to u redu. Ja to ne gledam kao PR potez, mislim da je žena bemotivna i da bi to napravila i da nije ministrica. Međutim, to da vi date ostavku, ako ste željeli dati ostavku, mogli ste dati neopozivu ostavku. Dakle, ovo je to dalje što se događalo, je jedna PR igra koja se loše najčešće završi po onoga koje igra. Pogledajmo situaciju u Srbiji, pogledajmo jedan ekstremni oblik bahate vlasti. Kad se dovoljno skupi tih ostavki koje se nisu dale, kad se skupi dovoljno tih bahatih činova, onda to završi tako da se u vladi pojave nekakvi ljudi koji pokušavaju razbiti vrata i pravdu zadovoljiti na jedan pogrešan način. Koliko se Plenkovićeva vlada i Plenkovićev HDZ razlikuje od Karamarkovog HDZ-a? Pa gledajte, Karamarkov HDZ je vrlo direktno govorio stvari. Ostaće zlatnim slovima u političke nekorektnosti i budalaštine zapisana ta izjava da mi živimo u demokraciji, ali da o nekim stvarima nećemo smjeti javno govoriti, pa je nabrojao Karamarko što je košer, što nije. Htio sam reći Sanader, svi su, reći ćete da su svi isti, ali nisu. Plenković tvrdi da nešto drugo radi. Međutim, kada pogledate te rezultate, sve je to jednostavno mlaka politika koja zapravo tiho melje prema tom zajedničkom cilju, a to je HDZ vječno na vlasti, ukidanje bilo kakve opozicije, čemu opozicija i sama u Hrvatskoj daje značajan obol, proizvodnja nekakvih likova koji će tu poput Živog zida drmati površinu, a zapravo je pitanje u čiju korist rade. Tako da sad u ovom trenutku, žao mi je to konstatirati, ali nema velike razlike između njih dvojica. Osim što ovo možda u rukavicama, jel? Tako je. Stanje u medijima, premijer isto ne vidi problem, imali smo prije 2 tjedna dosta masovan prosvjed, ako ćemo gledati o novinarima, 2000 ljudi. Međutim, oni dalje ne vidi problem, čak je napao te novinare što su stali za predsjednika novinarskog društva. Pa, premijer ne vidi stvari koje svi vidimo, a vidi ono što gotovo nitko nije vidio. Najbolji primjer vam je on sam rekao. Znači, on ne vidi napad na zastupnika Grmoju, a svi smo ga vidjeli. Ali vidi napad, navodni Hrvoja Zovka, na svoju urednicu koju je navodno vidjelo 3-4
ljudi. Ja mislim da u tom trenutku, koliko je meni poznato, bila je samo jedna osoba, ostali su nešto čuli. I vidjet ćemo na sudu tko je što vidio, tko je čuo i kako se sud prema tome odnosi. Tako je oko ovog prosvjeda. On je vidio 2000 ljudi kako prosvjeduju, ali u tome ne vidi problem. Problem s tim prosvjedom je možda u tome što je premijer dobro pretpostavio da će se novinari ispuhati, vratiti se u svoje redakcije i nastaviti raditi onako kako gazda i sponzori zahtijevaju. Problem je što se taj prosvjed ne ponavlja. Znači, dolazi proljeće, lijepo je vrijeme, svi su novinari u gradu. Zašto se ne bi okupili svake subote, pa Plenki otišli pred vrata vlade, objasniti još jednom što želimo. Znači, prosvjed treba nastaviti i borba za, to nije egzibicionizam nekakvih novinara koji su pod nekakvim tužbama, pa sada mobiliziraju široke narodne mase da im pomognu. To je naprosto jedan izraz političkog i medijskog pritiska protiv slobodno mislećih ljudi i cijelo društvo se treba po načelu solidarnosti solidarizirati s novinarima i sa slobodnim medijima i pokušati izvršiti pritisak na vlast i pravosuđe da se ta budalaština što prije završi. Dobro, kod nas još, barem još uvijek nije kao u Srbiji, gdje vidimo oporba mora ući u RTS da bi dobili prostor. Da. Kod nas oporba ima prostor na javnom servisu, ali za kraj, Saša, sud vas je vratio na HRT nakon što ste bili dobili otkaz, vratio vas je, počeli ste raditi, onda ste vi dali otkaz. Zašto? Pa dao sam otkaz iz jednostavnog razloga što najprije oni su me vratili na posao, ali me nisu vratili tamo gdje sam radio informativni program, nego su me rasporedili prema, zbog samo njima znanih razloga, u manjinsku redakciju u kojoj sam u 3 mjeseca napravio 2 reportaže i zahvaljujem se i ovom prilikom ljudima koji su me tamo dočekali jako, jako lijepo i prijateljski i kolegijalno. Međutim, znate, kad se vratite na jednu devastiranu kuću koja izgleda potpuno dijametralno suprotno od one kuće koja nije valjala ni onda kad smo mi zajedno radili u njoj, ali je bila puno bolja u odnosu na ovo. Jednostavno vidite da imate protiv koga, ali više nemate s kim. Dakle, to je kuća iz koje je sve što misli normalno, ne želim uvrijediti ljude koji su ostali, ali sve što je moglo otići, imalo malo hrabrosti da ode, otišlo je. Ostali su ljudi koji izvršavaju naloge vlasti po meni i ja mislim da to nije slobodno novinarstvo i mislim da javna televizija mora jednostavno profunkcionirati onako kako, čini mi se, nikad nije funkcionirala na ovim prostorima, postati stvarni javni medij, otvoriti se potpuno, a zatvoriti se političkim egzibicionistima i radikalima koji truju ljude. Ali dok politika postavlja tamo ljude, to je iluzorno očekivati. Pa gledajte, dakle, problem je i u samom zakonu koji to omogućuje politici. Apsolutno, mislim, smiješno je bilo vidjeti recimo na prosvjedu novinara Beru Jelinića, ako je njegova stranka zaslužna za zakonski okvir pod kojim se sada gaze novinarska prava. Isto tako, gledajte, SDP je potpuno bio digao ruke od Hrvatske radiotelevizije, dopustio je u nekoliko navrata i 2000. i kasnije da tamo opstanu ljudi koji su radili loš posao. Mislim da bi tamo trebalo napraviti nešto, nekakvo temeljno resetiranje priče i stvari staviti na nulu i krenuti ponovo, vidjeti tko može opstati po profesionalnim kriterijima, tko ne može i to jednostavno, ali opet taj proces se bez politike ne može napraviti. Dakle, treba ponovo u Saboru napraviti nekakav bolji zakon i teško je očekivati da će javni servis na ovim prostorima u dogledno vrijeme s ovakvim političkim odnosima biti lišen političkog utjecaja. Ministrica je čak najavljivala prijedlog novog zakona, ali evo, 2 godine čekamo, još uvijek ništa, vidjet ćemo. Hvala najljepše, bio ovo Saša Kosanović. Hvala vama.